Luka Cvitan, upravitelj proizvođačke organizacije Jabuka HR i direktor ovog logističko-distributivnog centra Jabuka LDC. Priča ove proizvođačke organizacije započela je 2013. godine kada je grupa entuzijasta u prvom redu, proizvođača jabuke, odlučila napraviti određeni iskorak na tržištu, promijeniti svoj modalitet poslovanja. Sama poljoprivredna zadruga osnovana je u ožujku 2015. godine, a status proizvođačke organizacije dobila je u kolovozu te iste godine, 2015. godine. Sa pripremu dokumentacije za ovaj logistički centar započeli smo početkom 2022. godine sa samim iskazom interesa prema resornom ministarstvu, pripremom dokumentacije idejnog projekta, pripreme glavnog projekta za dobivanje građevinske dozvole i generalno cijele prijavne dokumentacije prema resornom ministarstvu. U prosincu 2022. godine dobili smo zeleno svjetlo, potpisali, zatvorili financijsku konstrukciju i potpisali ugovor sa Ministarstvom poljoprivredne izgradnje ovog logističkog centra. Prvi zemljani radovi započeli su u svibnju 2023. godine, a uporabnu dozvolu za ovaj objekat dobili smo u kolovozu 2024. godine, kada smo praktički počeli sa skladištenjem naših plodova iz berbe 2024. godine. Dobivanje statusa proizvođačke organizacije, Jabuka HR je bila prva organizacija koja je iskoristila bespovratna sredstva za početak rada proizvođačkih organizacija. Naglasit ću da je bila i prva proizvođačka organizacija, odnosno uopće subjekt na tržištu koji je dobio certifikat dokazane kvalitete za svoje proizvode. Rekao sam već, radi se o najvećoj i najstarijoj proizvođačkoj organizaciji na tržištu. Trenutno broji 18 članova sa proizvodnim površinama od gotovo 250 hektara pod osnovnom kulturom jabuke. Proizvodnja naših članova odvija se na području 8 županija. Nastavno na to otvorili su se operativni fondovi za proizvođačke organizacije koji slijede uredbe i akte Europske unije, sukladno kojima članovi mogu koristiti i organizacije određene benefite za provedbu određenih aktivnosti. Trenutno smo jedina proizvođačka organizacija koja provodi operativne fondove i kao nekakva kruna karijere bio je nacionalni program oporavka i otpornosti kroz koji su se sufinancirali izgradnja ovakvih logističkih centara u kojim se mi danas nalazimo. Radi se o jednom od najmodernijih logističkih centara za jabuku u ovom dijelu Europe. Kapaciteta hladnjače od otprilike 7000 tona. U objektu se nalazi trenutno najveća i najmodernija linija za sortiranje jabuke sa 32 izlazna kanala. A ovo ovdje pored nas su suvremene i moderne linije za pakiranje jabuke s kojima mi možemo zadovoljiti sve zahtjevnije zahtjeve trgovačkih lanaca kako po pitanju kvalitete, tako i po pitanju tipova pakiranja. Generalno zahtjevi trgovačkih lanaca su sve veći po pitanju i kvalitete i tipova pakiranja. Točno se jasno zna što ide u rinfuzna pakiranja. To je u pravilu roba u kalibru od 75 do 90. To je nekakva prva kategorija robe. Druga kategorija robe predstavlja nešto sitnije plodove koji završavaju u vrećicama od 2 kile, a sve popularnije, a posebice nakon korona krize, su nekakva pakiranja od 4 ili 6 plodova gdje jednostavno potrošač kupuje gotovi zapakirani proizvod i nema previše prebiranja po samom rinfuznom pakiranju u trgovačkom lancu. U ovome trenutku Jabuka HR na tržište stavlja, ovisno o sezoni, između 12 i 15 tisuća tona. Do izgradnje ovog logističkog centra djelovali smo mahom u zakupljenim skladišnim kapacitetima gdje smo bili limitirani po pitanju prije svega ove moderne logistike, po pitanju sortiranja i pakiranja. Izgradnjom ovoga objekta mi smo stvorili preduvjete da našim postojećim članovima pružimo punu razinu usluge. Međutim, stvorili su se preduvjeti s obzirom na kapacitet i mogućnosti ovoga objekta da nam se pridruže i mnogi drugi proizvođači kako voća i tako ostalog povrća, pa ih ovim putem i pozivam da nas posjete u Križovom novom logističkom centru i da jednostavno zajedničnom snagom nastupimo na tržištu. Povećala se svijest potrošača za domaćom robom, povećao se senzibilitet prema domaćoj robi i generalno danas mi nemamo problema sa plasmanom naše robe, međutim traži se kvalitet.
pogledamo li samo strukturu voća, mislim da smo u ovom trenutku samo u mandarini dostatni. Nekada smo bili u jabuci, nažalost to više nije slučaj. Pričamo o dugogodišnjim nasadima, nije jednostavno i moguće napraviti nekakav zaokret, povećanje proizvodnje preko noći. Da sada uložimo u nove nasade, na ozbiljnije prinose trebamo čekati do 4 do 5 godina. Međutim, još jedan od razloga zašto je došlo do pada proizvodnje generalno u Hrvatskoj su i klimatske promjene. Mi na njih nismo na adekvatan način odgovorili. Generalno, pogledate li strukturu proizvodnih površina, svega par posto predstavlja završene investicije. Dakle, moderne voćnjake koji imaju sustave obrane od tuče, sustave obrane od mraza ili sustave navodnjavanja. U nekakvom kratkoročnom periodu mjerama ruralnog razvoja, izdašnim poticajima trebali bi spasiti postojeću proizvodnju, jednostavno uložiti na modernizaciju voćaka i završavanje ovih nedostatnih investicija koje sam spomenuo. Dakle, spasiti postojeće proizvodne kapacitete, spasiti tu proizvodnju i generalno kroz dugoročne mjere razmišljati da se u kulture kojima nismo samodostatni jednostavno se opet pripreme određeni projekti sa izdašnim potporama i jednostavno se okrene fokus na proizvodnju i na količine, a ne na same hektare, što je bio slučaj zadnjih 10 godina. Kad pričamo o voćarstvu, dugogodišnjim nasadima, jabuci, pričamo o investicijama koje se kreću sa kompletnim modernim voćem otprilike od 100.000 eura po hektaru. Nije jednostavno u uvjetima koji su vladali zadnjih 10 godina ohrabriti mladog čovjeka na selu da se okrene proizvodnji, jer se radi o izuzetno radno intenzivnim kulturama. Međutim, udruživanjem, zajedničkim nastupom na tržištu, toj snazi koje proizvođačke organizacije u ovom trenutku već imaju na tržištu, pa kao što je Jabuka HR, smatramo da možemo napraviti značajniji iskorak, na neki način i diktirati tu cijenu na tržištu sinergijom, količinama. Praktički ne moramo izmišljati toplu vodu, dovoljno je da se ugledamo na modele kakvi vladaju u suvremenim susjednim europskim zemljama kao što je Austrija, Italija, Njemačka, gdje praktički glavnina proizvodnje, a i komercijalne aktivnosti se odvija preko jedne ili dvije krovne proizvođačke organizacije.